Još jednom su nogometaši Svačića pokazali da imaju problema u domaćim utakmicama u Starom Slatniku. Pogotovo u onima koje su na otvaranju ili nove sezone ili nastavka prvenstva. Prije nekoliko sezona u prvom kolu poraženi su od Tomislava iz Donjih Andrijevaca, pa sezonu kasnije od Valpoke iz Valpova, dok na početku ove sezone u prvom kolu nisu uspjeli pobijediti Novogradišku Slogu. Zato su u prošlom kolu slavili u Novoj Gradiški, dok su u prvoj utakmici u Starom Slatniku u drugom dijelu prvenstva sa 1-0 poraženi od Slavonije iz Požege. Bio je to derbi kola, budući su oba kluba prije međusobne utakmice imala isti broj bodova. S ovom pobjedom, Požežani su vratili Svačiću istom mjerom, budući su ih oni tada u drugom kolu jesenas dobili na njihovom terenu u Požegi. Ma čestitam svojim dečkima, danas se pokazali kao pravi borci, sve što smo se dogovorili to su ispunili, biti nama Svačić nije opalio po golu kako treba, ovo je sve prijetio, neko stihijski, žao mi prvog poluvremena gdje smo imali poveli 1-0 euro golom Antunovića, na kraju se on povredio, pri doskoku malo je iskrenio zglob, morali smo ga vadić već reagirati u 30 minuti, posložili smo se ponova, Svačić je dobra ekipa i ima često na dobroj utakmici i dobro vođena, svi su došli Igra se nedjeljom, tako da vjerojatno ovi svi ljubitelji nogometa nisu imali što popodne raditi pa su došli. Prvo bi čestito Slavonija na zasluženoj pobjedi, više nego zasluženoj pobjedi, gdje smo prvo poluvrijeme stvarno preživjeli ono da ne gubiš 3-4-0. Poluvremeno malo reset, neki malo izmjena, Martić unutra, malo rošade, međutim nisam bi to ništa danas dobro odigrali. Neshvatljivo mi je da ekipa prije 7 dana odigra strašno dobru utakmicu, prvenstveno borbenu, a danas tako mlako, tako neagresivno protiv dobrog protivnika, ti ne možeš igrati tako mekano. Prije početka utakmice domaći su se oprostili od dugogodišnjeg igrača Domagoja Ivanagića, koji je uz male prekide u klubu od 2008. godine. On je u 11 sezona koliko bio u klubu u raznim rangovima nakupio preko 300 utakmica za Svačić. Gosti iz Požege nastupili su u kompletnom sastavu, dok kod Svačića zbog žutih kartona nije bilo stopera Mihajla Jozića, dok je Marin Tolić ozlijeđen. Narančaci su prvi zaprijetili i to u 3. minuti preko Ivana Vrhovca, koji je šutirao točno u vratara Ivana Petkovića. Kasnije će se pokazati da je to bio jedini pravi udarac Svačića u okvir gostujućeg gola na cijeloj utakmici. Ubrzo je Slavonija došla do vodstva, a dogodilo se to u 9. minuti, u kojoj je pred domaći kazneni prostor loptu ubacio Ivan Peharda. Ona je došla do Ivana Antunovića, a igrač njegove kvalitete precizno je pogodio pokraj nemoćnog vratara Memovića za 0-1. Nakon toga domaći nisu imali niti jednu pravu prigodu za poravnanjem, dok je u 26. minuti Antunović mogao postići i drugi pogodak. Naime, prebacio je Memovića, ali je ispred gola očistio Josip Mižić, koji je spasio da Požežani ne odu na 2-0. Veliki hendikep imao je gostujući trener Krešo Poleti u 29. minuti, budući mu se ozlijedio kapetan i ponajbolji igrač Ivan Antunović. Do poluvremena je još Memoviću dobrim udarcem u 36. minuti zaprijetio Matej Martinović, međutim nije bio dovoljno precizan. Niti u drugom poluvremenu nogometaši Svačića nisu stvorili niti jednu pravu prigodu kako bi ugrozili besposlenog Ivana Petkovića na golu Slavonije. Zato se u prigodi u 55. minuti za goste našao Matej Peharda, ali je šutirao malo iznad gola. S ovom pobjedom Požeška Slavonija nastavila je uspješan niz od 11 utakmica bez poraza u kojima ima 9 pobjeda i 2 neodlučene. Pa ta utakmica u Požegi nam je bila nekakva motivacija i tamo smo mi odigrali dobro, ali taj prvi dio polusezone nas nije išla završnica. Mislim da se to i vidjelo iz rezultata. Uspjeli su nas dobiti tamo i sad smo mi njima vratili. Mali Žarko je jako dobar, dečko je 2006. godište i svi imaju problema s njim. Dečko strašno igra i on jako je perspektivan igrač i nadam se da će iz utakmice u utakmicu biti što bolji i moram ga pohvaliti. Stvarno je danas odigrao vrhunski. I on i cijela obrana. Pa je, malo smo ušli s Grčom. Nismo baš danas bili pravi, htjeli smo osigurati ona 3 boda što smo uzeli u Gradišci, da krenemo sa 6 bodova, onda ide gostovanje u Cerno i tu bi nam se otvorilo možda put da se borimo za prvo mjesto. Ali mi ćemo dalje nastaviti raditi, truditi se i možda čak da budemo prvi na kraju. Ko uvijek je ovdje tvrdo, neće niko ovdje uzeti lagano bodo, ićemo uvijek na 3 boda i doma i u gostima, tako da nikom nećemo biti lagan protivnik. Trener narančastih Mario Tadić u klubu je 7 godina i prema njegovim riječima ovo je daleko najslabije izdanje momčadi koju on vodi od kada radi svoj posao u Starom Slatniku.
Znači jednostavno protivnik sam se nametio prvo poluvrijeme i s agresijom i s posjedom, sa svim. Znači oni su bili kao na korzu, lagano se šetali, ušetali se nam se tri puta u 16 metara, Memović nam je skidao, mislim ne mogu shvatiti, rekao bih, ne mogu vjerati da smo se utopili u neku letargiju pobjede u Novoj Gradišci. Ok, sad se treba potvrditi, ostati u borbi za prvo mjesto, a dobro, mislim ok, nemamo neke ambicije pa to sad nije neka tragedija. Malo probavamo neke igrače, mislim da će neki mlađi još pogotovo sad dobijati više šanse, pa ćemo vidjeti šta će biti. S ovom pobjedom Požeška Slavonija probila se na treće mjesto na prvenstvenoj ljestvici, dok je Sačić pao na četvrtu poziciju. U sljedećem kolu ove subote u Požegi igra se derbi 18. kola između Slavonije i drugoplasirane Đakovo Kroacije, dok će narančasti u nedjelju na gostovanje u Cernu kod Tomislava.